Brojne tvrtke prepoznale su kvalitetu naših proizvoda. Prepoznajte ih i vi. Tinte, toneri i sav uredski materijal po povoljnim cijenama. Mogućnost dostave u cijeloj Hrvatskoj. Epitoneri. Evo, dragi gledatelji, sa našim gostima, gospodinom Robertom Jankovićem, izvršnim predsjednikom Demokratske zajednice Mađara Hrvatske, i Imbrom Berkešom, predsjednikom Mađarske nacionalne manjine Zagrebačke županije. Baš smo sad razgovarali dok smo gledali ovaj film gdje smo bili, gdje smo kad je se to događalo. Da. Bili smo u Zagrebu, ja sam to direktno gledao, taj baš prenos kad je bio, da pratio sam to sve šta se događalo tih dana. Vrlo dobro se sjećam, kao da je jučer bilo. Svega se sjećam, stvarno se svega sjećam. I tih buseva, i tih balvana, i snijega, i tih djece kad je ranjen Jović i tako dalje. Svega se sjećam. Kao da je to jučer bilo. Da. Evo, ali evo, ajmo se vratiti danas. Šta ima kod vas od ovo što se kaže, šta ima u Baranji, šta ima u Mađarskoj? Kažu, manjine su most između dvije zemlje, između dvije države. Mi do sad uglavnom se bavimo Srbijom ili Bosnom, ali evo, kako ste vi zadovoljni odnosima Hrvatske i Mađarske? Dobro, ja ću vam prvo reći s ove naše strane Zagrebačke županije i grada Zagreba. Ja osobno sam jako zadovoljan sa suradnjom, a mogu reći i ova druga strana iz županije Šumadj, koji su naravno bili ovdje kod nas u Zagrebačkoj županiji, i ne samo da radimo na što se tiče sporta i kulture, nego smo tu pokušali nešto napraviti na gospodarskom planu. Onda su međunarodno došli ti izbori kod njih, pa onda kod nas ovo i tako da sad smo, zadnje što sam ja bio u Kapošvaru prije 2 tjedna, bio sam razgovarao sa gospodinom njihovim županom Gelenčirem, Atilom, i kao je rekao ajde sad je vrijeme da onda obavimo i taj uzvratni posjet, da sad iz Zagrebačke županije dođe kod njih županije Šumadj, znači u Kapošvar. Jer, velim, to je krenulo i sad to bilo bi šteta da stane, jer imamo dosta zajedničkih interesa, a osim toga rekao sam da županija Šumadj nije niti daleko, a i po broju stanovništva, i po veličini, i po konfigurativnom tlu je sličan Zagrebačkoj županiji. I mislim da bi stvarno trebalo nešto započeti raditi, jer smo tu susjedi. Da. Robert, obično se, do sad stalno se govori i percipira se oko ovoga odnosa MOL-a, INE i to, pa se uglavnom u našoj javnosti time opterećuju odnosi između dviju država zbog te dvije velike tvrtke, ali inače, kakva je situacija kod vas u Baranji? Pa gledajte, kada govorimo o pravima mađarske manjine u Hrvatskoj, ona su regulirana za cijelo područje. Dakle, i mi u Baranji, gdje Mađari još žive u, hajde da ne kažem većem broju, nekih 10.000 Mađara žive u Osječko-baranjskoj županiji, dakle, možemo živjeti svoje prava, isto kao što i naši prijatelji Hrvati u Mađarskoj. Dakle, isto imaju definirana prava, sličan je ustavni zakon u Mađarskoj o pravima tamošnjih nacionalnih manjina kao i naš. Tako da, generalno, sa provedbom prava nacionalnih manjina u Hrvatskoj općenito, da tako kažem, nema problema. Problemi su, iako ih ima, dojam je da su oni rješivi. Međutim, veći problem nas manjina i Mađara u Baranji i drugdje Mađara, ali i drugih manjina, su oni problemi koji tište većinski narod, a to je nezaposlenost, to je odlazak mladih. Jer ako je odlazak mladih problem za hrvatski narod u Hrvatskoj, možete misliti koliki je to problem za jednu malu manjinsku zajednicu, kakva je mađarska zajednica, cijele obitelji odlaze iz nekih sela, to je nepopravljiva šteta za jednu manjinu. Nažalost, to je samo ubrzavanje asimilacije i to su pravi problemi koje ne znam da li možemo riješiti, jer činjenica migracija, dakle odlaska mladih, je tipična, nažalost, i za Mađarsku i za druge zemlje istočne Europe. Da. Sad, gdje odlaze ljudi? Odlaze li u Mađarsku ili odlaze u treće zemlje?
Jedno i drugo. Jedno i drugo. Mi imamo golem problem što u Baranji, recimo, dakle, dosta mladih odlazi nakon završene srednje škole za studiju u Mađarsku. I Mađarska je, nažalost, u zadnjih 50 godina ima konstantan, dakle, veći mortalitet, odnosno natalitet. Da, Bijelu kugu kao i Vojvodina, da. Činjenica je da Mađarska država, možda i nesvjesno, ali ona čini puno toga zato da bi ti studenti ostali. Dakle, to je jedna svježa krv koja vam dolazi, koja studira, nauči. Naravno, za vrijeme studija se stvore veze kako privatne, tako i poslovne. I naravno da vi, ukoliko vam netko ponudi posao, ostanete. Dakle, to nam je jedan golem problem, gorući. Ako ja isto ne znam da li je rješiv, ali mi smo svi htjeli u tu Europsku uniju, a činjenica je da Europska unija se temelji na slobodnom kretanju roba i usluga, odnosno i ljudi. Pa sad, ako smo za slobodnom kretanju ljudi, onda svi možemo ići kud god hoćemo ili gdje nam se ide. I činjenica je da to vjerojatno nismo dobro razmislili kad smo o tome odlučivali. Da. Pa, ali opet ne može se silom nikoga zadržati ako ljudi nemaju posao, ako ljudi nemaju... Kako se živi u Baranji? Ja kad sam bila u Baranji vidim da smo nešto pozitivnog pokupili od Mađarske, od kontinentalnog turizma i stvarno se tu napredovalo, ali ima li išta drugo osim turizma? Odnosno, imate li... A ne seoski turizam, mislite? Da. Ima li ikakvog drugog posla? Odnosno, čini mi se da su Slavonija i Baranja zaboravljene nekako iz Zagreba. Oprosti im što pričamo više o njima, ali čini mi se da su zaboravljene i tamo se ljudi snalaze ovako sami, počinju sa kontinentalnim turizmom slično kako ima u Mađarskoj i to, da li je to dovoljno? Kaže se daleko od očiju, daleko od srca. Da. Ne osjećamo se mi baš zaboravljenim. Činjenica je da je Baranja rubno područje. U svakoj državi su rubna područja manje razvijena u odnosu na središte. Tako da, kada govorimo o kontinentalnom turizmu, ne imate pravo. Dakle, i pozivamo vas u Baranju da dođete vidjeti to. Svakako, da. Naravno da je dosta privatnika uložilo dosta značajna sredstva u to da se u to razvije. I ovaj put je, moram priznati, država, odnosno prije svega Lučka uprava, napravila jedan značajan korak za Baranjce. Prošli tjedan je dovršena, dakle, i svečano otvorena, puštena u pogon putnička luka na Dunavu u mjestu Batina, to je jedino baranjsko mjesto na Dunavu. I samo za ovu godinu je dogovoreno 48 kruzera tih riječnih koji će tamo doći. Dakle, to je red veličine, na svakom dođe 200 putnika, pa sad vaši cijenjeni gledatelji to mogu izražati. To je dosta značajan za jednu Baranju, dosta značajan broj posjetitelja. Nažalost, činjenica da u ovoj godini njima nije, te turoperatori koji ih dovoze, nisu za njih ugovorili programe u Baranji, nego imaju programe u Osijeku i u Vukovaru, ali ja vjerujem da će već za sljedeću godinu, jer to turoperatori uvijek ugovaraju za 2-3 godine naprijed, da će oni ugovoriti programe u Baranji. Što znači da svi ti... krene samo to. Što znači da svi ti ljudi koji su bili dovoljno smjeli uložili u turističke kapacitete, imate pravo, Baranja ih ima dosta. Dakle, to je neusporedivo u odnosu na ono što je bilo prije Domovinskog rata, da bi to moglo prosperirati. Što se tiče ostalih radnih mjesta, 2/3 svih radnih mjesta u Baranji su vezano uz Belje. Dakle, to je tvrtka u sklopu Agrokora koja radi, ja znam da činjenica da radi 4 puta manje radnika danas na Belju nego prije rata, ali opet to je vjerojatno, osim odluka uprave, dijelom vezano i uz tehnološki razvoj, kada očito više ne treba toliko radne snage. A što se tiče ostalih, naravno da je nezaposlenost golem problem, ali podsjećam vas da je on golem problem svugdje. U Hrvatskoj i u Mađarskoj je problem, mada manji nego kod nas u postocima. Ali jest. Međutim, pa ja sam po prirodi optimist. Da čujemo gledatelja. Halo? Halo? Jel se čujemo? Pa ja vas čujem, jel vi mene čujete? Sad vas čujem i ja. Dobroveče, izvolite. Gospođo Kljajić, jako vas cijenim i poštujem zbog toga što uvijek imate izvrsne sugovornike. Međutim, sjetila sam se s obzirom na ovaj mali dokumentarac koji ste prikazali malo prije, ta krvava nedjelja, baš sam išla na posao Jurišićevu i vidjela te ljude
ujutro u autobusima. Kretali su, eto, ne znam zašto, a sad nemam uopće blage veze, kakve veze sad to ima taj krvavi Uskrs sa Baranjom. Ne, onda niste vidjeli, ja sam objasnila da se mi podsjećamo jer evo... Dobro ste me podsjetili, super. Išla sam na posao sa Zrinjevca u Jurišićevu i nije mi bilo jasno zbog čega ljudi u autobusima idu u rat, u autobusima. Da. Točno. Ko ih je poslao? Ja se sjećam toga. U autobusima u rat. Eto. A eto... Sjećamo se mi neki dobro sve. Da, evo, očito vam je promaklo, ali nema problema. Drago nam je što ste se javili, što smo vas zainteresirali da se javite. Evo, hvala vam puno. Da, stali smo. Kolika je nezaposlenost? Otprilike, jel? Da. Velika. Dakle, sad da kažem bilo koji broj ne bi on odrazio pravo stanje. Najveće od svega, najveći problem je nezaposlenost među mladima. Mislim, ako smijem tako reći, zato što je dojam da ćemo, kad jednom krene bolje, a očito će jednom biti bolje, morat će, da. Tada je dojam da nećemo imati moć pravo reagirati jer nećemo imati s kim. Da. Jer ako su nam mladi po Dublinu, Korku, po Beču, Štutgartu i drugdje sad... ili čak dalje u prekomorskim zemljama. Koja je vjerojatnoća da će, kad ti mladi tamo stvore obitelji, djeca im krenu u školu tamo, naviknu se na jedan drugačiji sustav nego što je života kod nas, koja je vjerojatnoća da ćemo njih uspjeti privoljeti nazad, po meni nije realno. I onda ćemo biti svjedoci da ćemo mi biti isto ono što je danas Irska, da će se neki sa istoka doseljavati kod nas. Da. I da će to tad biti normalno. Ja se nadam, kažem, ja sam optimist, nadam se da neće biti tako. Međutim, moram priznati da se bojim toga. U prošloj emisiji kad smo razgovarali baš o tome, kad ste me pitali vezano za zapošljavanje i u Baranji i Slavoniji što se tiče nacionalna manjina, ja sam onda otprilike rekao kakva je situacija tu u Zagrebačkoj županiji, što nas sve manje više tišti, ne samo manjince. A ovo sam rekao, zato dovešću vam gospodina Jankovića koji će vam bolje znati reći o tome nego ja. Prema tome on je tamo zato na lice mjesta. A kako je stanje u našoj Zagrebačkoj županiji? Pa preko manjina vidite da znaju ljudi kako je. Još kažu da je Zagreb, ajde u odnosu na ostale dijelove Hrvatske. A jeste, problem je u Zagrebačkoj županiji, malo pa čujem te sad nema ovaj posao što se tiče manjinaca, jer između ostalog znate da sam ja i predsjednik koordinacije. Prema tome ja ih imam 8 nacionalnih manjina, pa se uvijek neko nađe ko se žali. I bio je sad, nema dugo, jedan incident, ja neću sad reći kakav, dogodi se prije prilike 10 dana na jednom radnom mjestu, da radi se o jednoj ženskoj i njezinom šefu koji je na radnom mjestu gađao nečim. Zašto, zbog čega, šta mu je došlo, šta mu nije došlo, sad o tom potom. Saopćenje sindikata jest da nije u pitanju niti vjerska strana, niti nacionalna baza, niti ništa. Kao ispalo je sad ona je nešto prigovorila, on je bio ljuti, nečim je gađao, nisam bitno ja znam čim je gađao, ali ne bi sad htio govoriti. Ali tako da znate, radi se o tome da je teško je svima što se tiče posla, pa tako je teško i nama nacionalna manjina i u Zagrebačkoj županiji. To se možda malo manje osjeti u Zagrebu, ali u Zagrebačkoj županiji se jako osjeti, jer ipak, znate što, tamo nema toliko niti tvornica, ima dosta tih privatnika i onda ti privatnici rade onako kako njima odgovara. Na mjesec dana te zaposlim, pa ti budem produžio, ako si zaslužio, ako nisi, pa dobro, traže nekog drugoga. To je sad to. Nije to samo da su nacionalne manjine u pitanju, nego su u pitanju i drugi. Pratili smo ovo, Robert, ovu priču o gladnoj djeci koja nemaju ni za užinu u školi. Kakvo je socijalno stanje? Mađari su vrlo vrijedan narod, to znam jer iz Vojvodine sam. I uvijek smo živjeli ipak bolje nego ostale sredine, međutim
Kako je stanje? Ima li socijalnih slučajeva? Kako to rješavate? Pa mi smo, dakle, jedan, nažalost, najpoznatiji slučajeva sa gladnom djecom u školama bio upravo osnovna škola dr. Franja Tuđmana, simboličnog imena u Belom Manastiru, dakle u Baranji. I ja mogu samo reći, evo, na neki način da se opravdam, što bi rekli, da smo odmah nakon što je to konstatirano, taj problem, na gradskom vijeću u Belom Manastiru, ja sam član gradskog vijeća tamo, izglasali da se izvanredna sredstva nađu, da se djeci pokriju ta sredstva do kraja školske godine. I današnja predsjednica, tada kao kandidatkinja, gospođa Grabar-Kitarović, je isto tako velikodušno, vrlo, ja ne bih o iznosima, jer ona nije, ali dosta velikodušno pomogla, dakle, da se ta škola, da se ta situacija izbjegne. Naravno, to je vjerojatno kap u moru, moram priznati, jer to je jedna škola bila koja je, eto, stjecajem okolnosti došla na naslovnice. Međutim, problem je generalno socijalni. Dakle, Hrvatska je socijalna država i u Baranji, nažalost, ovom reformom jedinica lokalne samouprave su predstavnička tijela ostala bez značajnih sredstava i kod nas u Baranji isto tako. Tako da smo dijelom morali te socijalne programe kresati. I sad, naravno da je to problem. I bit će još sve veći problem jer sve više ljudi bez posla ili ako i rade bez plaće, a činjenica da se troškovi, recimo, za učenika prijevoza, da se troškovi prehrane, da se troškovi knjiga, da se to jednostavno mora platiti. Sad ako nemaš, dakle, onda se suočaš s činjenicom da dijete u osnovnoj školi odmah uči nepravdu, a to je da možda učenik koji su roditelji boljestojeći, onda on jede na velikom odmoru, a ti ne. I onda je to stvara, po meni je to golem je to problem. Sad, da li je to vezano samo za Baranju, ne znam. Znam da smo mi stjecajem okolnosti s tim, nažalost, došli na naslovnice. Nažalost, nije nažalost činjenica da smo došli na naslovnice, ali to tako zapravo riješeno. Međutim, žalosna je činjenica se to uopće događa. Ima li, ovo može zvučati bizarno, ali nije, duboko je ovako ljudsko pitanje. Imaju li ljudi para za sprovode? To je... Razumijem što pitate. To je ovako... Pa problem je naravno i nažalost i za to. Jer negdje ovdje neko uplaćuje u ovu... Točno. Oni koji smo mi ranije počeli to uplaćivati, još davno dok sam radio, ja sam recimo već to riješio. Ja sam sebi to riješio, kako se ono kaže, osigurao sam di ću ležat kad me ne bude i ja i žena. Mi smo već to, znači, riješili još preko svoje firme bivše, to je preko sindikata isto i tako dalje, dobili smo na svoje knjižice i tako. Mi smo to riješili, znači uplaćivali smo 20 godina. Jer ljudi, ja znam kako to izgleda i u samoj Vojvodini, ljudi jako drže do ovako i kulture ono pogreba i kulture... Moramo si sami osigurati iz čega će djeca platiti ako ne rade, razumijete? Mi moramo voditi računa i brigu o tome da jednostavno sami sebe, mi stariji, roditelji od djece, osiguramo se na neki način da imamo dio počivati u miru. To je paradoksalna situacija se dogodila. Prije ono bilo, zaposliš se pa pomažeš roditeljima, sad roditelji ono i kad odu u mirovinu isto samo znaju da će morati pomagati djecu. Kako je stanje sa školama? Kako je stanje sa obrazovanjem? Ima li dovoljno nastavnika, ima li dovoljno profesora da se djeca mogu obrazovati na svom maternjem jeziku? Ja ću kratko samo reći, poslije ću vam reći gospodin Janković, on je bolje upoznat s tim. Recimo, što se tiče ova dva programa koja, ja znam, to hodaju recimo u Bjelovaru, odnosno Velikoj Pisanici, i sad navodno da sam čuo da će isto krenuti taj program C, kojeg sam ja praktički nekada davno išao u Velikoj Pisanici gdje sam rođen, jel? 57. i 58. ukinuto i onda je ostao taj C program. I sad je taj C program prohodao je, odnosno već 2 godine je, i imaju Albanci i Mađari. A to sad tako ima i u Bjelovaru, čujem da će imati, ili su već krenuli, isto tako pripremaju se Grbavcu, odnosno Grubišnom polju. Međutim, ne znam kako će to sve skupa ispasti, jer baš i profesora i nema. Gospodin Janković je malo bolje s tim upoznat, jer on je nešto radio na toj bazi da se
dovedu profesori iz Mađarske da bi stvarno prenijeli na djecu koja žele i sve više ih želi ići, da im se stvarno osigura prava nastava, pa knjige i tako dalje. Na maternom jeziku. I sad, koliko se u tome uspjelo? Pa gledajte, dakle, kad govorimo o istoku Hrvatske, dakle, to je Osječko-baranjska i Vukovarsko-srijemska županija, postoje, dakle, 3 škole u Osječko-baranjskoj županiji, osnovne škole. To su, da ne idem sa područjem, to su mjesta Zmajevac, Lug i Prosvjetno-kulturni centar Mađara u Osijeku, gdje se nastava odvija samo na mađarskom. Dakle, to su mađarske, da ih nazovem mađarske škole prema hrvatskom programu, naravno. I postoji u Vukovarsko-srijemskoj županiji osnovna škola u Korođu. Dakle, to su osnovne škole koje rade po modelu A. Dakle, to je nastava na mađarskom jeziku sa pojačanim hrvatskim programom, dakle, hrvatskog jezika. Ima nekih 13 ili 14, ne bih htio pogriješiti, gdje se taj model C, gdje se, dakle, uči prema hrvatskom programu na hrvatskom jeziku, ali se uči pojačan program mađarskog. To je 2 sata tjedno, mađarskog jezika i kulture. Mislim da je manji problem od nastavnika broj učenika. Broj učenika je veći problem, ali broj učenika mi na istoku, ja mogu najmanje 3 razloga nazvati. Dakle, osim činjenice da nam se mladi odseljavaju, postoji jedna čista matematička činjenica da oni koji su rođeni negdje između 1985. i 1991. Dakle, oni bi danas trebali biti red veličine 24-30 godina, dakle, njihova djeca bi danas trebala krenuti u škole. Činjenica je da se nama najmanje trećine, dakle, tada djece rođene 85. da nije nikad vratilo. Dakle, vi imate činjenicu da njihova djeca danas fale. Fale u školama, fale u folklornim skupinama, fale u kulturnim društvima, fale u... svugdje vam nedostaju. Dakle, osim činjenice da se odseljava, osim imamo činjenicu da nam se dio ljudi nikad nije vratio i da nam, dakle, ta generacija jednostavno slabija, posljedica čega su da imamo u mađarskim školama, ja ne bih htio pogriješiti, ali mislim da je u ovu školsku godinu na mađarskom programu upisano ukupno 16 djece, što je katastrofa. Katastrofa, da više. Evo, mi smo na samom kraju emisije. Gospodo, hvala vam. Mi se vidimo za neke 3 tjedna pa ćemo nastaviti naš razgovor. Hvala vam što ste bili u našoj emisiji. Dakle, hvala i vama, dragi gledatelji. Repriza emisije u subotu u 9 sati. Do idućeg četvrtka ostanite uz programe za 1 televizije. Gospodo, hvala još jednom. Svima doviđenja.